Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tomis Birekovčine. Danas ćemo pogledati krune za drvo i knauf, da vidimo. Znači, riječ je o ovome. Set ima 16 dijelova. 16 dijelova i cijena je 99 kuna. Dubina, odnosno debljina je 2,5 cm. A promjeri su razno razni. Znači, 19, 22, 29, 32, 127, tu ispod ovog više ne vidim, ali znači, ovo je nekakav najveća kruna unutra koja je. 16 dijelova, 99 kuna, dostupno je u trgovini Tomi u Bedekovčini, Stjepan Radića 15, svaki dan od 8 do 19, a subotom smo do 13 sati. Pozdrav!